Nema pjesme ko nekada, ni čopana, niti stada, niti se čuju dvojenice, niti melju vodenice. Nema svata na konjima, ni ovaca po poljima, nema rala, ni volova, ni pružina, ni torova, niti se više kamen baca, niti se spava kod ovaca, niti se pije s kamenica, niti se piše ćirilica. Niti mas, ni ježnica, ni spletenih pletenica, ni gara kao prije, ni zdravica, svatorski je krv. Nema prela, ni sjela, ni suknenog odijela, ne prede se više pređa, ni se